Pozdrav svima. Evo, moje ime je Sanja Tarcaj. Moje znakovno ime je ovo, Sanja. Mislim da me već poznate, ja sam sama gluhoslijepa osoba. Isto tako sam predsjednica i Europske organizacije gluhoslijepih osoba. Na znakovnom je ovo znak sa IDBU. Ta organizacija, zašto je ona zapravo važna? Pa zato što će, konkretno biti tema mojeg današnjeg predavanja. Kao što sam rekla, zapravo više ću vam ispričati danas o IDBU i kakva je to organizacija. Dakle, to je Međunarodna organizacija gluhoslijepih osoba. Ona, možemo se našaliti da ima u sebi dva N, znači nevladina je i neprofitna organizacija. Također ona uključuje različite nacionalne organizacije kao što su primjerice Španjolska, Francuska, Njemačka i tako dalje. I mi radimo zapravo u cilju da podignemo i pomognemo gluhoslijepim osobama diljem Europe. Naš ured, odnosno ured IDBU-a se trenutno nalazi u Briselu, u Belgiji. I to je, možemo reći, kao sjedište IDBU-a. Pa možda vas zanima kako smo krenuli s tom udrugom, pa moram reći da kada smo razmišljali o tome moramo imati na umu da gluhoslijepim osobama uvijek treba puno više. Nama je dosta teško komunikaciji i kretanju, pa mi smo trebali puno više vremena da se osnujemo, tako da se IDBU, zapravo ideja o osnivanju, je došla baš od gluhoslijepih osoba iz skandinavskih zemalja, Norveške, Danske. Mi smo razgovarali i 1988. godine imali su taj sastanak. Razmišljali su kako biti osnovati instituciju i IDBU. Tako kao tada smo krenuli dalje, 2003. godine uspjeli smo okupiti veći broj nacionalnih organizacija koje su došle u Dansku, u mjesto Fredericija. I to je jedno lijepo mjesto bilo i tamo je održana prva osnivačka skupština. I kao što sam rekla, to je bilo 2003. godine. Znači zapravo mi smo još relativno mlada organizacija. Kao što sam rekla, u Danskoj je bila prva osnivačka skupština i kako je glavni inicijator bio iz Danske, tako je prvi predsjednik naš IDBU-a bio Ove Bejsnap. On je i sam bio gluhoslijepa osoba, jako kvalitetna osoba. Zahvaljujući njemu mi smo se doista pokrenuli i započeo taj pokret gluhoslijepih osoba u Europi. A nakon njega imali smo predsjednika iz Rusije, Sergej Sirotkin. A treći i četvrti mandat sam ja bila predsjednica. Ove godine mi, završava mandat i nadamo se da ćemo dobiti novog mladog predsjednika koji će nastaviti rad IDBU-a. Danas Europska organizacija gluhoslijepih osoba ima ukupno 19 država članica iz Europe, što je doista velika brojka. Imamo i tri individualna člana. Imamo 4 pridružujuća i jednog počasnog člana. Prije na početku smo imali malo članova, no sada se širimo i stvarno sam ponosna na to. Mi radimo svi zajedno, no treba znati da recimo različite države nemaju dovoljno edukacija i nemaju uvjete za financiranje za rad gluhoslijepih osoba. Neke gluhoslijepe osobe u svojim državama nemaju sustav podrške.
Tako da mi svi skupa zapravo zajednički radimo i borimo se kako bi gluhoslijepe osobe postale što vodljivije da dobe svoja prava i da mogu osigurati podršku. Tako da IDBU sada jedan snažan glas za gluhoslijepe osobe u cijeloj Europi. Kao što ste već čuli, IDBU je mlada organizacija. Mi smo na početku planirali i odabrali aktivnosti koje su najvažnije za gluhoslijepe osobe. Sve skupa 6 aktivnosti. Prva aktivnost je povezana sa osnaživanjem samozastupanja gluhoslijepih osoba. Važno je gdje se tu članice kad se okupljaju, razmjenjuju informacije, razvijaju mreže i tada kada se povezujemo, smo jači i osnažujemo se. A na isti način zapravo razmjenjujemo i savjete na koji način se najbolje boriti i kako povećati tu vidljivost vlastitu. Mislim da je to jako važno. Druga aktivnost je edukacija. Naravno, to je jedna od najvažnijih aktivnosti. Bez nje ne bi imali niti dovoljno znanja, niti iskustva. Mi zapravo neke gluhoslijepe osobe, njima treba edukacija, pa onda se mi razmjenjujemo sa svojim iskustvima i razmjenjujemo znanja i informacije i na taj način osnažujemo jedni druge. I možemo postati aktivnije se boriti u dobivanju svojih prava. Treća tema govori o razvoju usluga podrške, usluga prevođenja za gluhoslijepe osobe i asistivna pomagala koje gluhoslijepe osobe koriste. Sad nije važno imamo li mi nekakvih znanja ili edukacija, to apsolutno ništa ne znači ako mi nemamo podršku. Dakle, ako nemamo pristup informacijama, ako nemamo podršku komunikaciji i kretanju. Ako toga nema, kako se ja recimo mogu uključiti u bilo šta? Kako mogu raditi na tome? I upravo zato gluhoslijepe osobe moraju biti svjesne da je najvažnije zapravo osigurati tu kvalitetnu podršku prevoditelja za gluhoslijepe, intervenora i drugih sustava podrške. Pogotovo vlada i države, oni bi trebali svakako osigurati usluge prevođenja za gluhoslijepe osobe, već i pomagala koja zovemo asistivna i koja su posebno usmjerena gluhoslijepim osobama. Četvrto je povezano sa političkim lobiranjem i kampanjama koje su nam također od jako velike važnosti. Pa na taj način zapravo mi kada sudjelujemo u tim aktivnostima u javnosti, sudjelujemo u političkim javnim aktivnostima, na taj način možemo više sudjelovati u donošenju odluka. Možemo se izboriti za neka svoja ljudska prava i na osiguravanje usluga za nas. Također jako je važna suradnja s Europskim parlamentom, gdje su oni priznali donijeli rezoluciju o gluhosljepoći. Dakle, nije dobro biti nekako pasivan. Svaka gluhoslijepa osoba bi trebala biti aktivna i u zagovaranju i u političkom uključivanju. Peta tema je ta jedna suradnja. Bez suradnje IDBU svakako ne bi mogao opstati, ne može funkcionirati. Te je zato važno pregovarati sa različitim drugim organizacijama, primjerice kao što su EUD, Europska unija gluhih, Europska unija slijepih, krovna organizacija osobe sa invaliditetom, primjerice IDF. Važno je povezivati se, na taj način dobivamo informacije i tako dalje. Također, na taj način se lakše i mi borimo za svoja prava.
i mi možemo svoja znanja onda širiti. Također, recimo, suradnju smo proširili na druge organizacije kao što su VASLI i EFSLI. Ovo je svjetska organizacija, ovo je europska organizacija prevoditelja znakovnog jezika. Oni imaju svakako svojih iskustva kako se razvijaju programi za prevoditelje, aktivnosti, imaju svoje treninge i EDBU s tim informacijama može, recimo, koje dobije, može pomoći drugim lokalnim možda organizacijama u državama. Također, u EDBU smo shvatili važnost ove 6. aktivnosti, nju zovem pokret gluhoslijepih osoba. EDBU primjerice zna da nije dovoljno da samo mi koji smo članovi odbora, da samo mi budemo aktivni, da pomožemo. Zato smo formirali specifične skupine gluhoslijepih osoba, kao što su mlade gluhoslijepe osobe, koje to su osjetljive grupe, mladi, žene sa gluhosljepoćom i posljedično starije gluhoslijepe osobe. Svaka od tih skupina naravno nije im lako. Imaju svoje načine koji se nose sa izazovima. I njih želimo potaknuti sa možda posterima, slikama, videima, da se što više gluhoslijepih osoba zainteresira i da se uključe u aktivnosti. Evo i na kraju, mi smo shvatili zapravo da je jako važno da zapamtimo da pojedinci, da gluhoslijepe osobe imaju tu jednu EDBU organizaciju koja ih može predstavljati i važno je imati moto ništa o nama bez nas. I to smo mi htjeli istaknuti. No, također smo malo razmišljali o nekakvom posebnom motu, pa bismo mogli rekli ništa o gluhoslijepim osobama bez gluhoslijepih osoba. Eto, hvala što ste me gledali.